pričekajte kraj tjedna. Kažem da pričekate kraj tjedna. S obzirom da je ispitivanje u tijeku, kako možete biti svi sigurni, što znate? Pričekajte kraj tjedna. Kakve vi informacije znate, a da još sudnje donijete? Pričekajte kraj tjedna. Kako da uopće? Kako da ne? Baš su moje izjave naštetile. Ko je ono napadao grčko pravosuđe? Recite. Ne, ne, ko je napadao iz Hrvatske grčko pravosuđe? Mislim ga ja napadao. A ja vas pitam, koji je akter na hrvatskoj političkoj sceni razgovjetno, nedvojbeno napadao grčko pravosuđe? Ko je zazivao da uhapsimo 100 Grka u Hrvatskoj? Mislim ja to radim. Ajde, budite malo kontekstualizirajte se, budite objektivni.